Dobro jutro, dobar dan, dobro večer svim ljubiteljima povijesti i onima koji će to tek početi, ovisno o danu kada, dobu dana kada gledate ovaj video. Prvi svega želim vas sve puno pozdraviti i po našem dogovoru šaljem vam video vezan za temu 5 koja nosi naslov Znanost i kultura u prvoj polovici 20. stoljeća u svijetu i u Hrvatskoj. Nešto smo već se malo toga dotaknuli, nešto ste vi već naučili u 7. razredu. Pa, na primjer, neku stvar iz opće kulture koju biste trebali znati, ponijeti se s ovom iz osnovne škole, je to da uz otkriće parnoga stroja vežemo prvu industrijsku revoluciju, a drugu industrijsku revoluciju vežemo uz dvije nove pogonske sile koje su oblikovale svijet u kojem danas živimo. To su nam prije svega električna energija i nafta, odnosno njezini derivati, koji će postati jedno od najbitnijih pogonskih goriva. Između dva svjetska rata znanost je ubrzano napredovala, tako da nam je Niels Bohr, danski fizičar, prvi doprio do atomske jezgre. Ljudi počinju dokazivati ono što su stari Grci znali, a to je da je sve u prirodi građeno od najsitnijih, najmanjih šestica koji su nazvani atomi. Grčki filozof Demokrit nije mogao dokazati da atomi postoje, ali je filozofskim načinom, razmišljanjem, on došao do zaključka da ukoliko uzmemo jabuku i krenemo je dijeliti na sve manje manje dijelove, doći ćemo na kraju do jedne točke, jedne male čestice u toj jabuci koju nećemo moći podijeliti i tu česticu je on nazvao atomos. Razvoj mikroskopa, naravno, znanstvenici su dokazali da atomi postoje. Rekli smo, Niels Bohr nam je prvi doprio do jezgre atoma. U jezgri se nalaze pozitivno nabijene subatomske čestice koje se zovu protoni. Neutralno nabijene su neutroni, a oko jezgre nam kruže elektroni u takozvanom elektronskom omotaču. To ste sve naučili na nastavi kemije, na nastavi fizike. Enrico Fermi nam je donio veliki napredak u znanosti na način što je napravio jedan pokus, a to je da je uzeo atomsku jezgru nekog atoma i onda ju je bombardirao sa tim neutronima. To njegovo istraživanje su malo proširili Otto Hahn i Lise Meitner i shvatili su da ukoliko se neutron zabije u jezgru nekog atoma, doći će do cijepanja tog atoma i usput će se osloboriti ogromna količina energije. To su nam bili preduvjeti za i stvorili su preduvjete za korištenje atomske energije. Prvenstveno, mi atomsku energiju danas u svijetu koristimo u nuklearnim elektranama kako bi dobili električnu energiju. Također, najpoznatiji znanstvenik svih vremena, osoba čiju fotografiju u svijetu da pokažete ljudima znači o kome se radi, nam je bio Albert Einstein, koji nam je postavio opću teoriju relativnosti. A ta opća teorija relativnosti je osnova moderne fizike i astronomije. Njegova najpoznatija formula je E jednako mc na kvadrat, odnosno energija je masa puta brzina svjetlosti na kvadrat. No to će vam profesorica Horvat iz fizike, ja se nadam, malo bolje i malo podrobnije objasniti od mene. Einstein je živio u Njemačkoj, bio je židovskog podrijetla. Kada Hitler i nacisti preuzimaju vlast u Njemačkoj, Einstein će pobjeći u SAD, gdje će početi raditi zajedno sa grupom najboljih američkih fizičara na jednom tajnom projektu američke vojske koji se zvao projekt Manhattan. Cilj projekta Manhattan je bio stvaranje prve atomske bombe, u tome su i uspjeli i bacanjem dviju atomskih bombi na Hirošimu i Nagasaki zapravo će privesti kraju drugi svjetski rat. Projekt Manhattan je vodio američki fizičar Robert Oppenheimer. Prva nuklearna eksplozija se dogodila u pustinjama Novog Meksika u SAD-u 1945. godine. I projekt Manhattan nam je u principu rodio tri stabilne nuklearne, odnosno atomske bombe koje su fizičari nazvali Stvarčica, Debeljko i Dječak. Debeljko i Dječak će biti bačeni upravo na Hirošimu i Nagasaki. Nakon što je bila detonacija prve atomske bombe, Oppenheimer je u svoj dnevnik zapisao: postao sam smrt, razarač svjetova. Ukoliko bi danas se dogodilo da dvije najveće nuklearne vojne sile, to su Rusija i Sjedinjene Američke Države, ispucaju sav svoj nuklearni arsenal jedna na drugu, nastupila bi takozvana nuklearna zima, odnosno dogodio bi se kraj civilizacije, kraj čovječanstva. Zato je Einstein jednom prilikom rekao da će se četvrti svjetski rat voditi toljagama, odnosno da postoji realna mogućnost da će se ljudi samo uništiti upravo sa tim nuklearnim naoružanjem.
Imamo jednu bitnu znanstvenicu koja se zvala Marie Curie. Sklodovska je bilo djevojačko prezime jer je podrijetlom iz Poljske i žena je to vrijeme napravila ogromne znanstvene uspjehe. Jedna jedina je žena koja je dobila Nobelovu nagradu iz dva različita polja, znači iz fizike i iz kemije. I najzaslužnija nam je za otkriće novih kemijskih elemenata koji se zovu radij i polonij. Polonij je dobio ime upravo po Poljskoj otkuda je Marie Sklodowska-Curie podrijetlom, zbog toga što tada ljudi nisu znali opasnosti koje radioaktivni kemijski elementi uzrokuju ljudskom tijelu, a polonij i radij su jako radioaktivni. Marie Sklodowska-Curie je vjerojatno umrla od prevelike doze zračenja. Bitna je zbog toga što je bila prva žena primljena u Francusku akademiju znanosti i umjetnosti, predavala je na Sorboni, jednom prestižnom francuskom fakultetu, i zbilja danas može biti uzor mladim znanstvenicama diljem svijeta. Kako su već bile postavljene teorije, znači otkrili smo atom, otkrili smo radioaktivnost, pa je Einstein tu počeo nešto čeprkati sa tom općom teorijom relativnosti. Znanstvenici su pokušali dokučiti tajne svemira, odnosno način na koji je svemir nastao. Tu se sada kompletno odbacuje vjerski nauk da je Bog stvorio svijet u 6 dana i 7. dan se odmarao. Već su znanstvenici zaključili da je u početku postao jedan mjehurić, jedan mali atom koji je imao relativno malu masu, ali je imao izuzetno veliku energiju. I u trenutku njegovog rasprsnuća svemir se krenuo širiti, formirale su se galaksije, formirale su se zvijezde, planeti i tako dalje. Ta teorija koja na takav način objašnjava postanak svemira zove se teorija velikog praska. I za nju nam je jako bitan njezin otac, belgijski fizičar Georges Lemaître. Edwin Hubble, američki astronom, najpoznatiji je po konstrukciji velikih teleskopa koji su mogli gledati što dalje u svemir. Također javljaju nam se i sintetički materijali koji svoju uporabu najprije nalaze u farmaceutskoj i prehrambenoj industriji. To ste nešto malo pričali sa profesorom Jurićem na satu tehničke kulture. Kao na primjer, nastala su nam umjetna gnojiva koja se mogu proizvoditi u enormnim količinama u nekakvom laboratoriju, znači nema više potrebe za prirodnim gnojivom. Korištenjem umjetnog gnojiva naravno povećava se prinos nekakve kulture na određenom polju. Znači ne može, rijetko kad se dogodi da hrane nestane. Osim umjetnih gnojiva imamo i druge sintetičke materijale koji okružuju danas svijet u kojem mi živimo, kao na primjer najlon od kojeg se izrađuje recimo najlonke čarape za žene, pa imamo najpoznatiji sintetički materijal, da to je plastika, jer u principu danas je sve napravljeno od plastike. To su sve materijale koji ne postoje u prirodi, nego su umjetno stvoreni u nekom kemijskom laboratoriju. Kada pričamo o laboratorijima, ne smijemo izostaviti jednog škotskog doktora, bakteriologa koji se zvao Alexander Fleming, koji je 1928. godine otkrio penicilin, i to posve slučajno. Čovjek je otišao negdje na godišnji odmor i nije ga bilo 3 tjedna, mjesec dana u laboratoriju, i jednu onu Petrijevu zdjelicu gdje su bile kulture bakterija je zaboravio oprat. Kada se nakon mjesec dana vratio nazad u laboratorij, ima je što za vidjet. U tu Petrijevu zdjelicu zajedno s bakterijama bile su stavljene i kvašćeve gljivice koje se zovu penicilini. Vidio da su te kvašćeve gljivice ubile te bakterije. To je bilo jedno veliko otkriće zbog toga što od kad čovečanstvo postoji najobičnija, banalnija bakterijska infekcija koju mi danas možemo imati, danas ih tako gledamo, je recimo u srednjem vijeku završavala smrtnim slučajem zato što ljudi nisu imali nekakav djelotvoran lijek koji bi se borio protiv takve bakterijske infekcije. Stoga je penicilin postao lijek koji je spasio na milijune života, na desetke milijuna života u 20. stoljeću, i zbog tog otkrića Alexander Fleming nam je 45. godine nagrađen Nobelovom nagradom za medicinu. Također, otkriveno je postojanje 4 različite krvne grupe, znači danas u ljudskoj vrsti postoji grupa A, grupa B, grupa AB i grupa 0. U principu 0 može dati svima, AB može primiti od svih. Tako da to su neke stvari koje morate znati, i bilo bi dobro da svatko od vas sazna svoju krvnu grupu, jer ukoliko ste krvna grupa A, dobijete krvnu grupu B, posljedice mogu biti jako, jako loše. Također, dijabetes ili šećerna bolest,
nam je otkriven i otkriven je uzročnik šećerne bolesti, a to je nepravilan rad jedne žlijezde koja se zove gušterača, koja izluči jedan enzim koji se zove inzulin. Ukoliko osoba nema dovoljno inzulina u krvi koji treba regulirati razinu šećera, može pasti u hipoglikemijsko ili hiperglikemijski šok. Hipoglikemija je ukoliko je šećera premalo u krvi i tada ljudi mogu dovoljno, bit će dovoljno ukoliko čovjeku date nešto slatko. Bilo da se radi o nekoj čokoladici, bilo da se radi o voću, soku od naranče, med, znači bilo šta što ima šećera u sebi, da mu se razina šećera u krvi podigne. Ukoliko je hiperglikemijski šok, znači da šećera ima puno previše, tada obično ljudi kojima je dijagnosticiran dijabetes sa sobom uvijek nose mjerač šećera u krvi, imaju nekakav mali uređaj koji na sebi ima iglicu, tu iglicu si zabiju u prst da uzmu kapljicu krvi, izmjeri se točno razina šećera kolika je u toj kapljici, i ukoliko je šećer previsok, ljudi sa strane uvijek imaju jednu malu injekcijicu sa tim inzulinom kojim si obično daju u bedro, kako bi taj inzulin regulirao razinu šećera u krvi. Također, veliki nam je bio razvoj između dva svjetska rata genetike. Genetika je znanost o nasljeđivanju. U principu, tada su postavljeni zakonitosti nasljeđivanja, odnosno, proučavajući genetikom, možete vidjeti nasljedne osobine koje ste vi, koje smo svi mi preuzeli od svojih roditelja, odnosno od svojih predaka. Veliki napredak osjetio se i u prometu. Ono što smo radili kao jedan od uzroka velike svjetske gospodarske krize je bila hiperprodukcija. Hiperprodukcija omogućila pokretna vrpca koja se počela primjenjivati u proizvodnji. Pionir primjene pokretne vrpce u proizvodnji nam je bio Henry Ford, automobilski magnat iz SAD-a. On je 1908. upravo prvi pokrenuo proizvodnju pomoću te pokretne trake i posljedično tome njegov automobil koji je imao naziv te serije bio Model T, je bio najprodavaniji automobil do pojave Volkswagenove bube. Već 30. godina inženjeri su počeli razvijati automobile koji će biti ovako malo aerodinamičniji. Ovaj tu Model T ovako kocka, pa je otpor zraka bio poprilično velik, no evo, češka tvornica Tatra iz 1935. godine je počela proizvoditi ovakve automobile koji su malo zakrivljeni, tako da bi se smanjio otpor zraka. Što se tiče putovanja po zraku, tu su nam dominirali cepelini. Cepelin je imao aluminijsku konstrukciju i preko koje je bilo položeno platno, a unutar ovog najvećeg dijela cepelina se nalazio plin koji je lakši od zraka, to je u principu bio helij ili vodik. Ovdje dolje su se nalazile kabine za kapetana koji je upravljao tim zračnim gorostasom i naravno za prijevoz putnika i roba. Cepelin nam je konstruirao Hrvat David Schwarz, no nakon što je on umro, njegove udovice, Ferdinand von Cepelin je otkupio sve nacrte i po tome je Cepelin, i po njemu je zapravo Cepelin dobio ime. Cepelini su vladali zračnim nebom skroz do 1937. godine, kada se dogodila tragedija njemačkog Cepelina Hindenburg u SAD-u, gdje je u samo 37 sekundi cijeli Cepelin izgorio i u toj nesreći je poginulo 36 osoba. U čemu je bila fora? Ukoliko bi se željeli usidriti Cepelin, trebalo ga je zavezati sa ovakvom užadi za zemlju. U trenutku kad je Hindenburg došao i trebao se negdje privezati, padala je kiša, bilo je jako puno statičkog elektriciteta u zraku i u principu kada je ovo uže dotaknulo zemlju, sam Cepelin je bio uzemljen. Bila je dovoljna jedna jedina iskra unutar ovog platna gdje se nalazi helij i vodik da doslovno cijeli Cepelin u 30 sekundi proguta vatrena stihija. Hindenburg je dobio ime po feldmaršalu Paulu von Hindenburgu, rekli smo bio je predsjednik Njemačke od 1925. do 1934. nakon što je Hindenburg umro. Izbori u nacističkoj Njemačkoj za novog predsjednika nisu održani, već je Hitler zajedno uz funkciju kancelara kojeg je imao postao i predsjednik države i od tada ga zovemo Führerom. Nakon Hindenburga ljudi su sve više se okretali avionima koji su bili poprilično sigurnije
sredstvo prijevoza, tako da nam je američki pilot Charles Lindbergh bio prvi zrakoplovac koji je preletio Atlantski ocean na avionu 1927. godine. Stekao je preko noći svjetsku slavu, naravno sa slavom je dolazilo i bogatstvo, i s Lindberghu se dogodila jedna velika tragedija, a to je da mu je u njegovoj obiteljskoj kući bio otet sin. Vjerovalo se da će se tražiti jedna velika otkupnina da se dijete vrati, no dijete je bilo ubijeno. Bruno Hauptmann je čovjek koji je bio osuđen za otmicu malog Lindberga i zbog toga što je proglašen krivi pogubljen je na električnoj stolici. Tada je donesen i taj zakon, Lindbergov zakon, koji vrijedi na prostoru cijelih Sjedinjenih Američkih Država, a to je da otmica djeteta je proglašena saveznim zločinom. Ubrzo nakon Lindberga, koji je bio prvi muškarac koji je preletio Atlantski ocean, to je učinila i žena koja se zvala Amelia Earhart. 5 godina nakon Lindberga preletjela je Atlantski ocean, bila je izuzetno talentirana pilotkinja i njezin sljedeći cilj je bio obletjeti cijelu zemlju, odnosno cijeli planet u avionu, i to je pokušala napraviti 37. godine u avionu koji se zvao Lady of the Air. No, negdje iznad Tihog oceana je nestala, do dana današnjeg olupina njezinog aviona i njezini posmrtni ostaci nisu pronađeni. Tada nam se javljaju i uređaji koji kontroliraju zračni prostor, a oni se zovu radari. Prema nekim istraživanjima, bit kontrolorom leta je najstresniji posao na svijetu, jer ukoliko pratite radar i dajete naredbe avionima koji se nalaze na nekakvih 13.000 metara iznad vaših glava, točno mora čovjek biti precizan, mora biti koncentriran da da naredbu točno kojim zračnim koridorom određeni avion treba ići i na kojoj visini, jer zbog pogreške kontrolora leta dogodi se da se na ogromnom, mislim nebo je ogromno po našim nekakvim standardima, ali se zna dogoditi da se dva aviona nađu isto vrijeme, na istoj visini, u istoj točki. I ukoliko sada, pošto je putnički prijevoz izuzetno napredovo, imate avione koji prevoze preko 500 putnika, ukoliko se ta dva aviona nađu u istoj točki, u isto vrijeme, na istoj visini, dolazi do ogromnih nesreća gdje je kontrolor leta u principu kriv koji nije reagirao na vrijeme, ukoliko je on kriv, i onda na duši imaš 1000 i nešto ljudi. Zbog toga kontrolori leta imaju pravilo, to im stoji u ugovoru o radu, da mogu raditi maksimalno 2 sata, nakon 2 sata moraju imati sat vremena odmora, da je doslovno i nakon 2 sata popušta koncentracija gledajući pogotovo ove moderne radare koji izgledaju ovako poprilično komplicirano. Što se tiče morskog prijevoza, tu valja spomenuti najpoznatiji vrlo vjerojatno brod u povijesti, a to je Titanic. 1912. godine je porinut iz brodogradilišta i tad je dobio nadimak The Unsinkable, odnosno nepotopljivi, odnosno najsigurniji brod na svijetu. Bio je dugačak 269 i širok 28 metara. No, dogodilo se Titanicom, kao što već znate, na njegovom prvom putovanju iz Velike Britanije u SAD, dogodila se velika nesreća kada je bočnim dijelom svoga trupa se zabio u ledenu santu. To se dogodilo 14. travnja 1912. godine u 23 sata i 40 minuta. Bilo je dovoljno 3 sata da se Titanic počne puniti sa vodom, nakon toga se nagnuo vertikalno, znači u odnosu na razinu mora, doslovno je stajao pod kutem od 90 i nakon toga se prepolovio na 2 dijela i suno vratio u plavi bezdan na dnu Atlantskog oceana. Titanic je pronađen 1985. godine, u principu dolje se ljudi teško mogu spustiti, dolje se spuštaju podmornice koje su manje osjetljive na tlak koji se nalazi na dnu Atlantskog oceana. Zbog toga što su ga smatrali nepotopljivim, odnosno unsinkable, na Titaniku nije bilo dovoljno čamaca za spašavanje, pa zbog toga je od 227 putnika i članova posade preživjelo njih samo 706. Poginulo ih se ili utopilo 1517, od toga 1360 muškaraca i 157 žena i djece, jer te čamce su se u principu spašavale
to je u filmu Titanic jako lijepo opisano. Dakle, prvo su se spašavale žene i djeca prvog razreda, pa onda drugog i onda na kraju trećeg razreda. Najviše je poginulo muškaraca, među poginulima je bilo i 27 Hrvata. Ovdje možete na slici vidjeti kapetana Edwarda Johna Smitha koji je potonuo zajedno sa svojim brodom i to je nekako nepisano pravilo kod mornara da kapetan tone sa svojim brodom. Imamo i razvoj psihologije, zato nam je najbitniji znanstvenik i doktor na ovoj fotografiji Austrijanac Sigmund Freud koji je bio neurolog i psiholog koji je razvio psihoanalizu. Odnosno, rekao je da je kod svakog ljudskog bića njegov karakter određen sa tri stvari koje se zovu id, ego i superego. U principu neke stvari radimo svjesno, ali imamo neke nesvjesne reakcije koje u principu upravljaju našim životom i na te nesvjesne reakcije ne možemo biti spremni jer nisu toliko racionalne odluke i ne možemo ih nikako naučiti kontrolirati. Što se tiče arheologije i povijesti, bitna nam je osoba Howard Cartera, to smo pričali u petom razredu, otkrio nam je netaknutu grobnicu Tutankamona 1922. godine, našao ju je netaknutu, neopljačkanu sa ogromnim blagom koje se nalazi unutra i najpoznatiji predmet iz te grobnice je Tutankamonova posmrtna maska koja vam je bila i na koricama vašeg udžbenika iz petog razreda. Što se književnosti tiče, i to kad ćete čitati u srednjoj školi u četvrtom razredu, bit će vam poprilično zbunjujuće, zato što su književnici tada bili zadivljeni čovjekovom psihom, i tu im je naravno i Freud i ostali psiholozi su im pomogli, ali tada počinju pisati nečim što se zove brain thought, odnosno tijek misli, i to je jako, jako teško začitati, jer onda doslovno skaču sa teme na temu, imaju razno razne asocijacije i onda vam djelo djeluje onako, kada čitate neku književnu djelu koja ima taj tijek misli, djeluje onako poprilično konfuzno, poprilično zbunjeno. Na taj način su stvarali, na primjer, Ernest Hemingway, vi ste njega upoznali po djelu Starac i more za koje je dobio Nobelovu nagradu, radit ćemo sljedeći tjedan. Drugi svjetski rat, uvertira je bio španjolski građanski rat kojeg ste već naučili. Za vrijeme španjolskog građanskog rata Hemingway je bio dopisnik sa fronte i kad se vratio kući napisao je djelo Kome zvono zvoni, čija je radnja smještena upravo za vrijeme španjolskog građanskog rata. Franz Kafka bio je austrijski književnik, najpoznatiji je po dva dijela koja se zovu Proces i Preobražaj. Proces u principu radnja se odvija na način da imate glavnog lika koji se zove Josef K. i jednog dana i policija i sud i država i tajne službe ga počinju progoniti, oni stvaraju nekakav sudski proces protiv njega, nitko mu u principu ne kaže za što je optužen, a svi mu govore da je kriv. Drugi roman je Preobražaj ili Metamorfoza, gdje se glavni lik polako od čovjeka počinje pretvarati u žohara. Jedan od Kafkinih poznatih citata je: oni koji ne pamte prošlost, osuđeni su na to da je ponavljaju. Uz Hemingwaya i Kafku imamo i Jamesa Joycea, koji je irski književnik, njegovo najpoznatije djelo je Ulix. Drugi naziv za Ulixa je Odisej. Imamo malo na slikarstvo, imamo tri najznačajnija pravca u slikarstvu između dva svjetska rata, to su ekspresionizam, kubizam i nadrealizam, a njihovi predstavnici su Piet Mondrian, Picasso i Salvador Dalí. Evo, na primjer, Mondrianova slika koja poprilično puno vrijedi, to će vam profesorica Gracin puno bolje objasniti, ja ju baš i ne razumijem toliko, ali u principu ovo je jedan od vrhunaca likovnog stvaralaštva 20. stoljeća. Ovakav način gdje nemamo nekakve forme, gdje nemamo nešto jasno vidljivo što bismo mogli prepoznati, se naziva apstraktno slikarstvo. U apstraktnom slikarstvu umjetnici prikazuju geometrijske oblike, prekidajući tradiciju prikazivanja prizora i stvarnosti, i očevi apstraktnog slikarstva su dva ruska slikara, Vasilij Kandinski i Kazimir Maljević. Pa, na primjer, Kandinski, apstraktno slikarstvo, ovo na prvo kada vidite ne možete prepoznati nikakav suvisli oblik nečega, no ako malo duže gledate, ako imate neku pozadinsku priču, onda će vam slika biti poprilično jasna. Ista stvar je i sa ovom.
Također Kazimir Maljević uz Kandinskog predstavnik apstraktnog slikarstva. Osim apstrakcije imamo ekspresionizam, futurizam i nadrealizam u slikarstvu. I tu su nam najbitniji predstavnici Dalí, Salvador Dalí koji je poznat po ovim karakterističnim brkovima, Pablo Picasso i Joan Miró. Nadrealisti napuštaju prikazivanje stvarnosti i svakodnevnu logiku. Evo, na primjer, Pablo Picasso koji je predstavnik kubizma, na koji način je radio portrete ljudi. Mislim, kada ovo pogledate, izgleda kao da se malo dijete igralo sa kolažem, ali u principu on je na takav način vidio te oblike, vidio te forme i Picasso se smatra jednim od najvećih slikara općenito, ne sa 20. stoljeća, nego općenito u ljudskoj povijesti. Zanimljivost iz Picassovog života je ta da je njegova glavna muza bila Dora Maar, čije pravo ime bilo Teodora Marković, koja je bila kći hrvatskog arhitekta Josipa Markovića, koji se ženio sa Francuskinjom i ona je uzela umjetničko ime Dora Maar. I dobrih 20 godina je bila Picassova inspiracija, bila mu je muza, ali usto mu je bila naravno i ljubavnica. Jedna od najpoznatijih Picassovih slika je Guernica, kao prosvjed protiv rata i razaranja. Tijekom španjolskog građanskog rata njemački i talijanski bombarderi, koji su došli u pomoć Franku, su izbombardirali, ali doslovno razrušili jedno malo mjesto koje se zove Guernica i ponukan tim događajem Picasso je naslikao upravo to remek djelo kao prosvjed protiv rata. Imamo, na primjer, Salvadora Dalija, španjolskog isto slikara, koji je želio ovako šokirati ljude, pa evo tu i neobični ovakvi njegovi brkovi. Rekli smo, on je nadrealist i u principu nema nikakve logike u njegovim slikama, to je kao da ste ušli u nekakav jako, jako čudan san, gdje nekakvi temeljni zakoni fizike više ne postoje, pa evo njegove slike otprilike izgledaju ovako. Najpoznatija meksička slikarica, ne nužno sada 20. stoljeća, nego uopće je Frida Kahlo, koja je bila slikarica prvo realizma, kasnije kubizma, slično kao i Picasso, kasnije i nadrealizma, odnosno tu je prihvatila utjecaj Salvadora Dalija. Naslikala je 55 autoportreta. Imamo promjene i u arhitekturi, znači sve više i više se počinje koristiti čelik, odnosno armirani beton. Sada smo imali ove neugodne događaje prvo sa zagrebačkim, onda sa petrinskim potresom. Armirani beton je jako dobra solucija upravo protiv takvih potresa jer je puno čvršći od cigle. Na koji način dobijete armirani beton? Pogotovo vi koji imate novije kuće, koji živite u novim zgradama, u temeljima se nalazi jako velika količina što željeza, što čelika, preko kojih je izljevan beton i ta željeza, taj čelik unutar betona mu daje nekakvu čvrstoću. Sam beton bi bio poprilično mekan, poprilično bi ga se lako moglo strgati. Korištenjem armiranog betona, koji je strašno čvrst, korištenjem čelika, ljudi su mogli raditi sada, shvatili su ljudi da mogu raditi veće prozore, odnosno upotrebljavati ogromne staklene stijene, tako da je 1931. godine završena zgrada Empire State Building u New Yorku zajedno sa ovom svojom antenom koja ima 66 metara i dobrih 40 godina je bila najviša zgrada na svijetu. Švedski fizičar, odnosno švedski izumitelj Alfred Nobel najpoznatiji nam je po tome što je izumio tetranitrotoulen, on TNT, odnosno dinamit. Izumio dinamit u nadi da će se koristiti, ne znam, za probijanje rudnika, da ljudi ne moraju kopat, krampat sa lopatama u nekakvu stijenu, nego da će lakše sa dinamitom doći do željene rude, no ljudi kao ljudi naravno su dinamit iskoristili kako bi krenuli oduzimati druge ljudske živote i takvom primjenom dinamita Nobel je bio strašno ogorčen i strašno ljut. On je za vrijeme svog života stekao ogromno bogatstvo i nakon što je umro, u njegovoj oporuci je pisalo da je veći dio svog bogatstva ostavio Švedskoj akademiji znanosti i umjetnosti, koja ima zadatak svake godine izabrati najboljeg znanstvenika, bilo da se radi o kemiji, o fizici, o medicini, o miru, o književnosti, o ekonomskim znanostima, i nagraditi svakog najboljeg znanstvenika u toj godini sa nagradom koja će nositi Nobelovo ime.
Nobelova nagrada je danas najveće priznanje koje bilo koji znanstvenik na svijetu može dobiti. Ona iznosi nešto malo više od milijun eura i u principu znanstvenici koji postanu laureati, odnosno dobitnici Nobelove nagrade, taj novac koji zajedno sa nagradom dobiju koriste za neka daljnja istraživanja. Znači, rekli smo, izumio nam je dinamit, odredio je da se svake godine dodjeljuje nagrada najznačajnijim znanstvenicima koji su zadužili čovječanstvo sa nekakvim velikim znanstvenim doprinosom. Nobelove nagrade se dodjeljuju za mir, za književnost, kemiju, fiziku i medicinu, a od 68. godine dodjeljuje se nagrada i za ekonomske znanosti. Postati Nobelovac je velika čast svakom znanstveniku. Ovo tu je fotografija primanja Nobelove nagrade i ona se uručuje 10.12. na dan Nobelove smrti. Sedma umjetnost ili film počinje nam se razvijati 1895. kada će Auguste i Louis Lumière u pariškom Grand Café organizirati prvu javnu projekciju filma. Prva javna projekcija filma je bio ulazak vlaka u stanicu. Ljudi su došli, nisu imali pojma što su te pokretne slike. Fino su sjeli, ovi su, braća Lumière su pokrenula kinematograf, vlak je na platnu dolazio sve bliže i bliže, u tom trenutku su se ljudi razbježali u panici, jer su vjerovali da će ih vlak pogaziti. Znači, prvi puta su vidjeli film, općenito su vidjeli film. To je označilo početak sedme umjetnosti, odnosno filma, i ubrzo je glavno središte filmske umjetnosti postao Hollywood, blizu Los Angelesa. Ukoliko ste jako dobar glumac, hvaljen glumac i tako dalje, ukoliko postanete legenda Hollywooda, zajedno sa svim ostalima dobit ćete svoju zvijezdu na stazi slavnih, odnosno Hollywood Walk of Fame. Četci Hollywooda vezani su uz redatelja Davida Griffitha, njegov najpoznatiji film je Rađanje jedne nacije. Jedna od prvih producentskih kompanija bio United Artist. Ovo su u principu sve tadašnje zvijezde, što redatelji, što glumci, no najbitnija osoba nam je ovdje skroz desno, a to nam je Charlie Chaplin, koji je bio jedan od osnivača United Artista. U početku su filmovi bili nijemi, odnosno ukoliko biste došli u kino i gledali nijemi film, onda bi obično sa strane trebao biti čovjek na nekom klaviru koji bi pružao glazbu. I onda film ide, vidite kako ljudi glume i onda vam se film prekine, dođe nešto kao slajd na PowerPointu gdje je objašnjena scena što je ko kome rekao, zašto je ko kome rekao i pomoću toga su ljudi pratili film. Uz Charlie Chaplin je jedan od genijalaca što se tiče komedije, bio je i Buster Keaton. Rudolph Valentino i Gloria Swanson su bili jedni od najvećih zvijezda, recimo 20. godina. Rudolph Valentino je slovio za najpoželjnijeg muškarca na svijetu. Doslovno, gdje god bi se on pojavio, žene bi padale u masovnu histeriju. Žena bi se onesvijestila ukoliko bi Rudolf Valentino pogledao. No, čovjek je iznenadno umro 1926. godine i na njegov sprovod je došlo otprilike 100.000 ljudi, gdje su većinom upravo bile žene. Znači, oličenje muške ljepote. No, zvijezda na zvijezdama bio je ipak Charlie Chaplin, čiji rad 100 godina nakon njegovih filmova i danas se smatraju najboljim komedijama ikada snimljenima. Ovdje je on u filmu Veliki diktator, sudeći po brkovima i po svemu možete zaključiti kojeg totalitarnog vođu je ismijao u tome filmu. Koji ne mogu zaključiti, to je Adolf Hitler. Jedan od najpoznatijih njegovih filmova je Zlatna groznica. Dakle, Chaplin je uvijek snimao filmove gdje je njegov lik bio skitnica. Tako jednom prilikom, mislim, dolazi na Aljasku, naravno kopat zlato, ne može naći zlato jer skitnica nikad nema sreće. Užasno je glada, nema što za jesti, onda zajedno sa svojim prijateljima kuha svoju čizmu i ovdje tu je potplat te čizme, a oni upravo ovdje degustiraju. Neki filmski kritičari slažu da je to možda jedan od najboljih komičarskih gegova ikad snimljen na filmu. Prvi zvučni film je snimljen 1927. zvao se Pjevač džeza i tada više ova osoba na klaviru nije bila potrebna jer su ljudi mogli najnormalnije pratiti film kao što ga mi pratimo danas. Najistaknutije zvijezde zvučnog filma su bili Katharine Hepburn, Clark Gable i Humphrey Bogart. Humphrey Bogart je dan danas su legenda Hollywooda i dan danas brojni glumci pokušavaju oponašati Humphreya
Bogartom. Najpoznatiji je po filmu Casablanca, gdje se on rastaje od glumice Ingrid Bergman i tu je ona najpoznatija rečenica iz toga filma, uvijek ćemo imati Pariz. Osim dugometražnih, cjelovečernih igranih filmova, imamo i animirane filmove, a za njih nam je najpoznatiji Walt Disney, utemeljitelj animiranog ili crtanog filma. Njegov najpoznatiji lik je naravno Mickey Mouse. Nakon što su crtići stekli veliku popularnost, Walt Disney i njegova kompanija su stekli ogromnu količinu novca, stoga je su svake godine izdavali po nekoliko razno raznih crtića. Sve je to kulminiralo otvaranjem zabavnog parka koji se zove Disneyland, koji se nalazi po cijeloj Americi. Na primjer, Snjeguljica i sedam patuljaka iz 1937. godine. Što se tiče crtanog, što se tiče igranog filma, svake godine se dodjeljuju nagrade za najbolje glumce, za najbolju glumicu, glavnu ulogu, sporednu ulogu, film, producenta, režisera, glazbu, crtić, inozemni film itd. I ta najpoznatija filmska nagrada se zove Oscar, koja se dodjeljuje svake godine u Los Angelesu. Imamo i glumicu njemačkog podrijetla, koja se zvala Marlene Dietrich, koja je slavu stekla u kabareu. Kabareji su bili jako popularni između dva svjetska rata, zbog toga što vam je to izgledalo tako da su ljudi došli, sjeli, naručili neko piće i onda bi izašli ili muškarci ili žene koji bi počeli plesat i pjevat i zabavljati publiku, i ti kabareji su bili tada omiljeni između dva svjetska rata. Marlene Dietrich je dobila nadimak plavi anđeo zbog plave boje kose, ali je bila poprilično kontroverzna, odnosno znala je izazvati skandal, prije svega zato što se oblačila u tada striktno mušku odjeću, a to su odijela, imala je onako malo promukli glas, uvijek je nosila, uvijek je pušila cigaretu na cigar špicu, tako da je ona utjecala na promjenu nekakvog tradicionalnog pogleda kako žena treba izgledati. Tada u Francuskoj nam nastaje, zapravo postaje popularna jedna vrsta pjesama koje se zovu šansone. Šansone su glazbene pjesme. Najpoznatija francuska šansonjerka je bila Edith Piaf. Piaf je nije prezime, Piaf na francuskom znači vrapčić. I dobila je taj nadimak u mladosti zato što je bila visoka 1,50 m i nešto. Znači, bila je poprilično niska ženica, ali imala fenomenalan glas. Šansone se danas pjevaju po cijeloj kugli zemaljskoj, pa recimo evo tako i u Hrvatskoj, možda najpoznatiji šansonjer. Možda mogu biti, evo ne znam, Arsen Dedić, Ivo Robić, ovi neki stariji pjevači za koje su možda vaši roditelji, baki i djedovi čuli. Ali u Francuskoj je to postao njihov nacionalni, recimo, glazbeni izričaj. Osim Edith Piaf, tu je bio, ne znam, Jacques Brel, Charles Aznavour i ostali. Znači, šansona je nešto što se u principu veže uvijek za Francusku. Stavit ću vam poveznicu sa YouTube-a da čujete kakav je glas imala Edith Piaf. Johnny Weissmuller je bio američki plivač, ali je najveću slavu stekao filmovima o Tarzanu, koji se tada počinju snimati. Njemački redatelj Fritz Lang napravio je film Metropolis, njegova vizija grada u budućnosti. Metropolis je u principu grad u kojem živi jako puno stanovnika, odnosno Fritz Lang je 30. godina zamislio kako bi trebao izgledati grad u budućnosti. Također imamo i Jeana Renoira, koji je bio francuski slikar, francuski redatelj, bože. Sergij Mihajlović Eisenstein, ruski redatelj koji se proslavio djelima koji se vežu za oktobarsku i februarsku revoluciju. 1920. godine u Pittsburghu se počinje emitirati, sa radom počinje prva radio postaja, odnosno emitira se radijski program. Radio je 20. i 30. godina bio ono što je internet danas nama. Znači, radio je preko noći postao izuzetno popularan, jer više ne moraš kupovati novine. Sjeti se 7. razreda, smo rekli da su novine bile prozor u svijet. Sada odjedno imaš osobu koja ti može čitati vijesti, gdje možeš slušati glazbu i tako dalje, i radio je preko noći postao strašno popularan. U početku su radio i televizije čak bile, to je jako lijepo zagledat, onako starinske, napravljene da se uklapaju u nekakav interijer. Znači, bili su zamaskirani u nekakve male ormariće koji su se otvarali.
1920. godine bila prva radijska emisija u SAD-u. 6 godina nakon prve radijske emisije u SAD-u, Radio Zagreb je počeo sa emitiranjem. 1936. godine BBC prvi televizijski program. 20 godina je trebalo da se u Hrvatskoj pokrene prva televizija koja se zvala Televizija Zagreb. Nakon izlaska iz Jugoslavije, Televizija Zagreb će se preimenovati u Hrvatsku radio televiziju. No, rekli smo da je radio postao strašno popularan i tada su se na radiju snimale radio drame. Odnosno, došli bi glumci, imali bi neke zvučne efekte i onda bi glumili tako da bi ljudi mogli slušati tu dramu. Zbog jedne drame je ova osoba koju vidite na fotografiji, a zvao se Orson Welles, završila na sudu. Ta drama se zvala Rat svjetova. I ona je bila napravljena i koncipirana na takav način da nekako imitira javljanje uživo u nekakve vijesti. Odnosno, imate nekog novinara koji je došao na neko polje i sad novinar izvještava ta čudna stvorenja koja su noćas sletjela na polje Jerseya, prethodnica su vojske s Marsa koja sprema invaziju. Onda se javi čovjek koji je glavni voditelj u nekoj radijskoj postaji, pa dobro, možeš li nam reći kako izgledaju? Pa ovaj opisuje, pa ne zna šta sve ne. Ljudi sada slušaju i nisu svjesni da je to drama, da je to fikcija, da je to književno djelo, već mislim da su to zbilja izvanredne vijesti. U tom trenutku ljude zahvatila panika, gotovo, Marsovci su se spustili, sad će nas pobiti sve. Ljudi su krenuli bježati, masovna histerija je nastala. Zbog toga je Wells na kraju čak i morao platiti nekakvu kaznu na sudu, jer u principu je širio paniku posve bezrazložno, iako on u tome nije bio kriv, jer su ljudi to na takav način gledali. Prvu javnu demonstraciju televizije napravio nam je John Logie Baird. Rekli smo, 36. godine prva televizija započela sa radom u Velikoj Britaniji, 56. godine nam je krenula televizija u Hrvatskoj, prvo Televizija Zagreb, a kasnije Hrvatska radio televizija. Ovo što sam vam već prije spomenuo, znači i televizijski radijski prijemnici bili su ovako fino dizajnirani da se mogu poklopiti, odnosno da ne smetaju, jer tada ljudi nisu televiziju gledali kao danas po nekoliko sati dnevno, nego je to bilo maksimalno nekakvih pola sata, 45 minuta, jel nije bilo toliko puno ni programskih sadržaja. Sada malo za dečke i za cure koje vole nogomet, naravno. 1904. godine u Parizu je osnovana krovna svjetska nogometna organizacija koja se zove FIFA. I tada nam je u principu nogomet postao i dobio nadima kojeg danas često koristimo, to je najvažnija sporedna stvar na svijetu. 1930. godine Urugvaj, zemlja u Južnoj Americi, je slavila 100. obljetnicu svoje neovisnosti. Stoga je odlučeno da će se prvo svjetsko nogometno prvenstvo odigrati upravo u Urugvaju. Finale se igralo između Urugvaja i Argentine i to finale bilo poprilično zanimljivo zbog toga što su jedna i druga reprezentacija došla sa svojim loptama. Znači, na prvom svjetskom prvenstvu nije se igralo s jednom loptom, nego je svaka reprezentacija imala svoju. I nisu se mogli dogovoriti s kojom loptom će igrati finale, onda je bilo odlučeno da prvo poluvrijeme igraju sa loptom, argentinskom loptom, a drugo poluvrijeme igraju sa urugvajskom. I Urugvaj je naravno postao prvim svjetskim prvakom, pobjedivši Argentinu rezultatom 4-2. Ovdje ide do 2006. godine, 2010. Domaćin je bila Južnoafrička republika, svjetski prvak je postala Španjolska, 2014. domaćin je bio Brazil, svjetski prvak je postala Njemačka i 2018. domaćin je bila Rusija i svjetski prvak je postala Francuska. Što se tiče Hrvatske, Hrvatska je prvi puta nastupila na svjetskom prvenstvu 1998. godine u Francuskoj. Tada je osvojeno treće mjesto. Tim uspjehom Hrvatska je postala najuspješniji debitant, odnosno reprezentacija koja se prvi put našla na svjetskom prvenstvu u povijesti. I na tom svjetskom prvenstvu Davor Šuker sa 6 golova je bio najbolji strijelac prvenstva i osvojio zlatnu kopačku. Naravno, svi se živo sjećamo 2018. i ono što su dečki napravili, a to je da su stigli do finala gdje su rezultatom 4-2 izgubili od Francuske. Pričali smo prošle godine o Pierre de Coubertinu, odnosno o postanku modernih olimpijskih igara. 1924. godine održane su prve zimske olimpijske igre u Chamoniju. Između dva svjetska rata bitne su nam
Bitne su nam olimpijske igre 1936. koje su organizirane u Berlinu, a to će iskoristiti Hitler kako bi promidžbom ukazao koliko je Njemačka ona arijska rasa superiornija spram drugih. No, računa mu je pomrsio tamno puti američki atletičar Jesse Owens, koji je osvojio 3 zlatne medalje. Ovdje možete vidjeti Jesse Owensa u trenutku primanja medalje. Naravno, ovdje tu se nalazi sportaš iz nacističke Njemačke, što je vidljivo po načinu na koji pozdravlja. Ja bih vas zamolio da ovo tu što stavit ću vam prezentaciju, ovo tu što vidite nekako ponavljanje, da to riješite, pa ćemo to provjeriti. To ćemo provjeriti kad se vratimo nazad u školu. Što se tiče Hrvatske, međuratno razdoblje jedno od najplodnijih u povijesti hrvatske kulture i znanosti, i imamo važne institucije, to su prije svega Zagrebačko sveučilište kao središte obrazovanja i Maticu Hrvatsku koja izdaje dijela hrvatskih književnika, znanstvenika, koja se bori za probitak hrvatskog jezika. Veliku ulogu između dva svjetska rata imala je jedna tajna organizacija koja se zove Braća hrvatskog zmaja, i oni se brinu za očuvanje kulturne baštine. Njihove prostorije se nalaze na kamenitim vratima, znači iznad samih kamenitih vrata na prvom katu nalaze se prostorije Braće hrvatskog zmaja, i oni su nam bitni zbog očuvanja upravo te kulturne baštine. Kao na primjer, 1671. godine Zrinski i Frankopan su pogubljeni u Bečkom Novom mjestu zbog urote protiv Habsburškoga cara. 1907. godine ostatke Frana Krste Frankopana i Petra Zrinskog su Braća hrvatskog zmaja prenijeli u Zagreb, i njihovi ostaci su pokopani u Zagrebačkoj katedrali, gdje su naravno postavljene njihove biste i natpis "Navik on živik izgine pošteno". Također postavljen je i spomenik Eugenu Kvaterniku, odnosno Rakovačkoj buni koja je ugušena 1871. godine. Trudili su se i uspjeli su napraviti spomenik hrvatskoj himni u parku Zelenjak između Klanjca i Kumrovca u Hrvatskome Zagorju. Ovo vjerujem da znate, to morate znati da vam je autor himne Anton Mihanović i daju je u glazbi Josip Runjanin. U vrijeme između dva svjetska rata bilo je 1000. godišnjica Hrvatskog kraljevstva. Uzima se godina 1925. kao 1000. obljetnica, jer tradicionalna historiografija govori da je kralj Tomislav 925. godine stupio na prijestolje krunjenjem na Duvanjskom polju, i on je pripadao dinastiji Trpimirović. To je ono što smo radili u 6. razredu. 1925. su po svim hrvatskim zemljama osvanuli spomenici kralju Tomislavu, najpoznatiji je ovaj u Zagrebu, koji se nalazi preko puta glavnog Zagrebačkog kolodvora, čiji je autor Robert Frangiš Mihanović. Ovaj spomenik se nalazi na trgu kralja Tomislava, no nijedan Zagrepčanin vam neće reći da ide na trg kralja Tomislava, nego svaki Zagrepčanin će reći da ide na Tomislavac. Osim u Zagrebu, postavljen je kip kralju Tomislavu i u Ogulinu, i u Tomislavgradu, i u Čapljini, dakle, postavljeni su kipovi koji podsjećaju upravo na kralja Tomislava. Vi koji se bavite malo rekreacijom i koji ste bili u Maksimiru, možda ste već vidjeli ovaj humak. Taj humak se zove mogila. Znači, 1925. godine izdana je naredba da se u Zagreb dopreme grumeni zemlje iz svakog kraja Hrvatske. Svi ti grumeni su stavljeni u ovaj humak i gore je postavljen sokol. Posljednji komadić zemlje koji je ugrađen u ovaj humak je bio iz 1994. godine, kada je papa Ivan Pavao II. Došao u posjet Hrvatskoj. U trenutku kad je na Zagrebačkoj zračnoj luci sišao sa svojeg aviona, ljudi su pred njega donijeli ovu posudu punu hrvatske zemlje koju je papa tim prilikom poljubio, i upravo jedan grumen te zemlje je ugrađen u mogilu koja se nalazi u Maksimiru. Naravno, jedan od najvećih povjesničara koji su Hrvati ikad imali je djelovao između dva svjetska rata, to je Ferdo Šišić, koji je njegovo djelo Povijest Hrvata u vrijeme narodnih vladara i dan danas se čita na fakultetu. Ovo ste već najvjerojatnije negdje vidjeli, ovo je jako bitno, jer ovakve umjetnosti nema nigdje u svijetu. Znači, ovakva vrsta umjetnosti je karakteristična samo za Hrvatsku. Imamo naivnu,
ne mora biti netko naivan, odnosno lako vjera, nego naivna umjetnost se može odnositi na primitivnu, odnosno izvornu umjetnost. I stvari u tome da su ove slike slikali samouki slikari, znači ne nekakvi ljudi koji su završili akademiju likovnih umjetnosti, nego doslovno seljaci koji su imali nekakvog smisla za crtanje. Najbitnija škola naivne umjetnosti bila u Hlebinama, to je jedno mjesto, jedno malo selo nedaleko od Koprivnice, u kojoj je Krsto Hegedušić, koji je bio školovani slikar, okupio te seljake i dao im nekakve osnovne poduke o tehnikama slikanja. Zbog toga su oni uzeli sebi nadimak naivci. Znači, naivci su naziv za podravske samouke slikare. Rekli smo, jedan jedini od njih koji je bio školovani slikar bio je Krsto Hegedušić. Znači, ne samo što je slikao naivnom tehnikom, on je zbilja bio školovan slikar i znao je slikati ovako lijepe i pejzaže. No, jedan od najpoznatijih hrvatskih slikara naivaca je bio Ivan Generalić. Znači, čovjek nije završio nikakvu školu za slikara, a uspio je naslikati ovako nešto. Vi koji se sjećate, ako ste čitali lektiru Bijeli jelen u nižim razredima osnovne škole, ona je bila upravo ilustrirana sa Generalićevim slikama. Naivci obično uzimaju nalaze inspiraciju u svakodnevnim nekakvim poslovima, u nekoj svakodnevici. Pa evo, na primjer, Generalićeva slika drvosječe u principu prikazuje seljake koji negdje u ranu jesen idu u šumu, ruše drva kako bi se pripremili ogrjev za zimu. Osim Generalića imamo Ivana Večenaja. Jako je bitno naglasiti da su naivci slikali tehnikom ili ulja ili tempera na staklu, odnosno na glajži, kako se to kaže u Podravini. Uz Generalića najpoznatiji naivni slikar je bio Ivan Lacković Kroata. Ukoliko doma imate ili Generalićevu ili Lackovićevu sliku, imate vrlo, vrlo veliku vrijednost. Te slike su danas izuzetno vrijedne. Na Gornjem gradu je osnovan prije nekoliko godina muzej naivne umjetnosti i turisti koji, kulturni turisti, odnosno oni koji idu u potrazi za kulturom da vide nekakav novi muzej, da vide nešto novo, u principu ne mogu zaobići taj muzej. Ljudi dolaze doslovno u Zagreb samo kako bi otišli u muzej naivne umjetnosti. Osim naivaca imamo i Miroslava Kraljevića. Također, ukoliko imate njegovu koju sliku, to vam isto jako, jako puno vrijedi. Najveći kipar 20. stoljeća Hrvatske je naravno Ivan Meštrović, njega smo već spomenuli ranije. Imamo Zdena života koji se nalazi ispred zgrade Hrvatskog narodnog kazališta. Odmah preko puta HNK se nalazi Hrvatsko sveučilište i Pravni fakultet. Na ulazu u Pravni fakultet nalazi se druga Meštrovićeva skulptura, to je ova žena koja sjedi ovako na turski način sa prekriženim nogama. Naziv skulpture je Povijest Hrvata. U šestom razredu sam vas pilio da znate o Grguru Ninskom i da se njegov spomenik nalazi u Varaždinu, u Splitu i u Ninu. Osim Ivana Meštrovića, drugi najpoznatiji hrvatski kipar između dva svjetska rata je definitivno Antun Augustinčić. Njegova skulptura Rudara, recimo, danas nalazi ispred zgrade Međunarodnog ureda rada u Ženevi. Znači, Međunarodni ured rada. Ovdje je prikazan Matija Gubec u Stubici, zajedno sa ovim iza reljefom, koji, znači, spomenik naručen kako bi se obilježila seljačka buna Matije Gubca iz 1573. godine. Ispred UN-a u New Yorku stoji Augustinčićev kip koji se zove Vjesnica mira. Znači, žena na konju koja ima maslinovu grančicu u rukama. Znači, ispred zgrade Ujedinjenih naroda u New Yorku je kip, spomenik jednog hrvatskog kipara. I na to možemo biti strašno ponosni, jer mi smo mali narod, da nas 4 milijuna, ali smo imali ljude koji su bili toliko talentirani da njihova djela od svih, u cijelom svijetu, baš njihova djela stoja ispred zgrade UN-a. Najveći hrvatski pisac, ne samo 20. nego općenito, je naravno Miroslav Krleža. Njega ćete čitati u srednjoj školi, Hrvatski bog Mars, Povratak Filipa Latinovića, Gospoda Glembajevi i tako dalje i tako dalje. Već ste čitali Dugu, ako se ne varam, autora Dinka Šimunovića. Osim Duge, Dinko Šimunović nam je napisao i jednu, ja mislim da je to pripovjetka, Alka. Alka, pogotovo Sinjska Alka, trči se u spomen pobjede nad Turcima iz 1715. godine. Cilj
Okay, je u punom sprintu, znači kad se konj bude u punom sprintu, pogoditi jednu od ove četiri praznine koje se nalaze na samoj alci. Cilj je pogoditi ovaj unutarnji krug koji se zove srida i koji nosi tri boda. One koji nakon 3-4 trke ima najviše tih bodova ili punata, on je proglašen slavodobitnikom za tu godinu. Bitna stvar za Sinjsku alku je ta da ukoliko niste rođeni na prostoru Sinja, odnosno Sinjske krajine, alku nikad ne možete trčati, jer nitko drugi osim onih rođenih u Sinjskoj krajini ne smije trčati alku. Ivana Brlić Mažuranić, najpoznatija po čudnovatim zgodama Šegrta Hlapića, Rego Čupriča iz davnina, kako je Potjih tražio istinu i tako dalje. Najpoznatija hrvatska spisateljica dječje književnosti, nadimak Hrvatski Andersen. Dva puta je bila nominirana za Nobelovu nagradu iz književnosti, nažalost nije ju osvojila. I jedan ovako mali detalj poznati, znači ona je bila baka prvo hrvatsko, bože, bila je unuka prvo hrvatskog bana pučanina Ivana Mažuranića. Također postala je dopisni član tadašnje Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti, odnosno današnje Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, i na taj način je postala prva žena unutar HAZU-a. Prva prava novinarka koju su Hrvati imali je bila Marija Jurić Zagorka. Osim što se bavila novinarstvom, ona je pisala i povijesne romane, najpoznatiji su Grička vještica, Vitez Slavonski ravni, Gordana, Kći Lotrščaka i ostalo, i ostalo. Marija Jurić Zagorka nam je zanimljiva po tome što je bio je svaki dan bio jednak, u principu spavala je 5 sati, za doručkovanje, uređivanje i odlazak na posao je trošila 1 sat, za ručak i večeru 1 sat, u redakciji radila 9 sati, pisala kod kuće 5 sati i odlazila u kazalište na druženje i tako dalje 3 sata dnevno. Kada gledate ovaj dijagram, možete lako zaključiti da je Marija Jurić Zagorka 14 sati dnevno radila, što da je pisala nekakve novinske članke, što pisala svoje povijesne romane. Osim Marije Jurić Zagorke i povijesnih romana imamo i pjesnike, recimo Antun Branko Šimić. Umro jako, jako mlad, umro je sa svega 27-28 godina od tuberkuloze. On je, na primjer, poznat, njegove pjesme se danas citiraju, nije ih napisao toliko puno zato što je mlad umro, ali su jako, jako poznate. U srednjoj školi ćete to moći govoriti, znači nećete mu izgovarati ime i prezime Antun Branko Šimić, nego ćete to skratiti i reći ćete samo AB Šimić, isto kao što nećete reći Silvije Strahimir Kranjčević, nego SS Kranjčević, točno se zna na koga se misli. Jedna od poznatijih njegovih pjesama, znači koje nam je Antun Branko Šimić, odnosno AB Šimić napisao, su pjesnici, i ovaj prvi stih je možda najcitiraniji, pjesnici su čuđenje u svijetu. Također opomenu koju vjerujem da ste radili, ako niste radit ćete ju 100%, a to je, ona glasi: čovječe, pazi da ne ideš malen ispod zvijezda. Meni osobno najdraži pjesnik, a to je Tin Ujević. Tin Ujević nije bio, nije se uklapao u nekakve društvene norme. On je vodio boemski način života. Boemi su vam ljudi koji u principu nemaju obitelj, nemaju dom, nemaju nekakav stalan posao, vise po krčmama, doslovno onako pokušavaju maksimalno uživati u životu. Nikada se nije ženio, imam tu negdje napisano njegovu izjavu, kaže: ljudi se trebaju ženiti, bogovi mogu, a pjesnici ne smiju. Ovdje tu je on prikazan kako izlazi iz jednog kafića koji se nekad zvao Blato, danas se zove Tip Top, on se nalazi u zagrebačkoj Masarikovoj ulici. Tin Ujević, bez obzira što je bio bojan, što je puno pio, puno pušio, spavao po parkovima, je slovio kao jedan od najvećih pjesnika i jedan od najvećih autoriteta što se tiče književnosti u Hrvatskoj. On je bio zaposlen na Filozofskom fakultetu, ali rijetko kad se pojavljivao u zgradi fakulteta. Ukoliko bi studenti htjeli čuti njegovo predavanje, trebali su doći u Masarikovu ulicu po njega u tu birtiju, izvući ga van, i onda bi oni sjeli oko Zdence života i tamo bi im Tin Ujević objašnjavao književnosti, što je zapravo pjesnik time htio reći. Kad je Ujević umro,
nastala je tradicija među studentima komparativne književnosti na Filozofskom fakultetu da brucaš je, odnosno prva godina svake godine na njegov datum smrti, ja mislim, odlaze na Mirogoj i na njegovom grobu ostavljaju mu kutiju cigareta i neko alkoholno piće. Bio je strašno oštro uman, prepun anegdota. Jednom je došao brijati se kod nekog brijača i ovaj ga je pitao kako želite da vas danas obrijemo, a ovaj mu je mrtav hladan odgovorio bez riječi, znači u tišini. Onda ga jedan konobar nije htio poslužiti zato što je ušao u taj jedan drugi kafić bez odijela. Ujeviću nije bio problem sjest na tramvaj, voznice sad vremena, dođi doma, obuć odijelo, vratit se nazad u isti kafić, pita čovjeka tog konobara jel ga hoće ovaj sad poslužiti. Konobar mu je rekao da hoće i rekao mu je da mu donese dvije kave. Izbilja čovjek mu je donio dvije kave, Tujević je uzeo jednu šalicu i fino polio po svom odijelu. Ovaj ga je pitao pa zašto radi, kaže pa očito je moje odijelo, mora popiti kavu. Onda, ne? Jel bez njega ju nije mogao dobiti. No dobro, jedna od njegovih najpoznatijih pjesama koja se danas recitira i izvodi na sprovodima je Odlazak. Ja ću vam ostaviti ovu prezentaciju u Teamse, pa ukoliko netko želi može pročitati ove pjesme. Osim Ujevića i Abe Šimića imamo i Dobrišu Cesarića, to znam da ste sada nedavno imali lektiru gdje ste čitali njegova sabrana djela, Slap, Vočka poslije kiše, Vagonaši, sve pjesme poznate. I također Balada iz Pregrađa, ja Pregrađa, znam da su prošle generacije to trebalo učiti na pamet, sad ne znam jeste li vi to isto morali, ali bilo bi lijepo da ju znate. Na YouTube-u također imate Baladu iz Predrađa u uglazbljenoj verziji. Otac hrvatske arheologije, naravno, Don Frane Bulić. Zaslužan nam je po tome što je našao Trpimirov natpis iz Rižnice kod Solina i Branimirov natpis iz Šopota kod Benkovca. Na najpoznatiji nalaz je bio natpis na sarkofagu kraljice Jelene, žene Mihajla Krešimira II. I majke kralja Stjepana Držislava. Pričali smo o Nobelovoj nagradi, moram vam spomenuti da Hrvati imaju točno tri dobitnika Nobelove nagrade. Jedan od njih je Lavoslav Ružička, rodom iz Vukovara, koji je dobio Nobelovu nagradu zbog toga što je pronašao testosteron, odnosno otkrio je muški spolni hormon. Drugi dobitnik Nobelove nagrade isto iz kemije je bio Vladimir Prelog. A treći Nobelovac je bio Ivo Andrić, koji je dobio Nobelovu nagradu iz književnosti. Oko Ive Andrića se danas spore i Bosna, i Hrvatska, i Srbija. Zbog toga što je Ivo Andrić bio ovako poprilično kompleksna ličnost, pa svaka od tih država nekako svojata njega, odnosno da on pripada njihovoj nacionalnoj književnosti. Sve u svemu, Ivo Andrić je rođen u Bosni, u hrvatskoj obitelji, ali je pisao dijela koje su svoju tematiku imale u vremenu kada Bosnom upravljaju Turci, zbog toga književnici iz Bosne i Hercegovine, znanstvenici iz Bosne i Hercegovine ga svojataju da pripada njihovoj književnosti, i svoja dijela je pisao na latinici i na ćirilici i na ekavici, zbog toga ga Srbi svojataju, odnosno da pripada njihovoj nacionalnoj književnosti. Ali mi govorimo da je Ivo Andrić po svom podrijetlu Hrvat i zbog toga on pripada našoj nacionalnoj književnosti i jedan je od trojice naših Nobelovaca. Prvi hrvatski igrani film je iz 1917. koji se zove Brdsko u Zagrebu. Nažalost, nije nam ostao sačuvan, ostale su nam ovako tu i tamo nekako samo neki snimci nekih prizora iz filma, ali cijeli film je negdje izgubljen, nestao je. Ali prvi pravi cjelovječerni igrani film je nastao 1944. godine, koji se zvao Lisinski. Naravno, on je prikazivao život i djelo Vatroslava Lisinskog. Prvi redatelj Lisinskog je bio Oktavijan Miletić. Po Oktavijanu Miletiću se zove danas nagrada koja se dodjeljuje za najbolji film. Ono što je Oscar u Americi, Oktavijan je u Hrvatskoj. Što se opera tiče, imamo Jakova Gotovca, najpoznatiji po operi Eros onoga svijeta. Otac hrvatskog sporta je bio Franjo Bučar. Već početkom 20. stoljeća počinju se osnivati sportska udruženja, prvo za muškarce, a kasnije i za žene. Pretpostavljam da je nogomet najbitnija sporedna stvar na svijetu, tako da je 1903. godine osnovan Hrvatski akademski športski klub, odnosno Hašk. U Hašk
u početku nije bio orijentiran samo na nogomet, nego je to bila organizacija sa desetak različitih sportova. No, 1911. godine spojen je Hašk zajedno sa još nekoliko klubova i nastao nam je Hašk građanski, koji će preuzeti plavu boju dresova, preuzet će nadimak Purgeri i dan danas se smatra jednim od preteća Dinama. Dinamo će početkom 90-ih promijeniti ime u Croatiju, ali 2000. godine vratit će se ime Dinamo. 1911. u Pragu, u jednoj pivnici koja se zove Kod Fleka, grupa studenata iz Splita je osnovala hrvatski nogometni klub Hajduk. Što se mene tiče, gotovi smo. Ja bih vas zbilja zamolio da ovo ponavljanje koje se nalazi unutar prezentacije riješite, jer će mi to biti pokazatelj da ste odgledali ovo predavanje. Što se mene tiče, hvala vam na pažnji i čujemo se nekom drugom prilikom.